Sirena. Negdje daleko, daleko na moru, gdje je voda modra kao najljupkiji različak i čista poput najfinijeg kristala, gdje je dno mnogo dublje nego što bilo koje sidro može dosegnuti, ondje mornari pričaju priče o sirenama koje žive u čudesnim kraljevstvima pod Novalovom. I dok se govori da sirene nemaju besmrtnu dušu, svi se slažu da su njihovi glasovi prekrasni. Mnogo ljepši od glasa bilo kojega ljudskoga stvora. A kad oluja nakani razbiti mornareve brodove, tada sirene zapivaju najzavodljivije pjesme kojima sve putnike na brodu pozivaju k sebi, pod valove. Napokon je došao tvoj veliki dan. A napokon ćemo te se riješiti. Daj da ti popravimo frizuru. Joj, čupate me. Ne buni se, za ljepotu moraš trpjeti. Tako, idi sad. S Bogom. Danas, na svoj 15. rođendan, mala je sirena napokon dobila dopuštenje da ispliva na površinu mora. O, dosadit će joj zemaljski svijet. Možda neće, drugačija je. Čovjek, pogledajte te tamne oči. Kako je lijep. Možda ide pod more k meni. Oh, ali to ne može biti, jer ljudi ne mogu živjeti pod vodom. Ne. Ne, on ne smije umrijeti. Upomoć! Ne, neću dopustiti da se utopi. Upomoć! Pa njemu nije više od 16 godina. Kako je lijep! Tako nepomičan i hladan, poput mramornog kipa koji resi moj vrt. Kad bi bar mogla ostati ovdje s njim i hodati pod suncem. Ali ja, to ne može biti. Ljudski život je vodi male, poput oblaka. 300 ljeta ja poživjet ću, kad prođe pjena morska san. Tvoja duša će odletjeti, a moja nestati. Raj će smire tebi pružiti, a ja ću dalu pjena bit. O, kad bi naša srca dva u jednom srcu zaspala, kad bi vječno skupa ostali, vječno skupa ja i ti. Snovi samo to su nemoćni, ti snovi prekrasni. Moj dom je more, kopno tvoj, nikad više mi. Sestre moje, mislim da je ovo princ. Princ?
Vaše veličanstvo. Premda sam ga ja nosila preko pobješnjelih valova i držala u svom naručju, on ne zna da sam ja ta koja mu je spasila život. Mala se sirena vratila u svoj dom duboko u oceanu. Tako je patila za princom da je htjela zaplakati, ali sirene nemaju suza. Jaka mala sirena! Vratila se, dođite brzo, sestra nam se vratila. Što si vidjela prvoga dana na površini? Da, što? Ništa. Ništa nisi vidjela. Jesi li ležala na mjesečini i promatrala gradove na obali? Jesi li? A jesi li vidjela ribe što lete iznad mora i čaroban zalazak sunca? Jesi li vidjela? Jesi li? Ne, ništa nisam vidjela. Ništa. Jesi li? Samo... Što? A ljupku ljudsku dječicu? Dječicu. Čujem da znaju plivati, premda nemaju peraje. Jesi li vidjela sante leda glatke poput bisera što svjetlucaju poput dijamanata? Jesi li? Kunem vam se, ništa nisam vidjela. Kako? Osim njega. Koga? Jedrio je morem. Odrekla bi se 300 godina svoga života samo da jedan dan mogu provesti s njim. Pripovjedaj nam s kim? Onim kojega volim najviše na svijetu. Oh, pripovjedaj. Sve bi dala da ga osvojim i steknem besmrtnu dušu. Pripovjedaj. Kamo si krenula? Idem staroj morskoj vješnici. Kamo? Uvijek sam se bojala, ali možda mi može pomoći. Čuvaj se. Bravo, gospođo morska vještice. Ti si ona koja na površini nije vidjela ništa, osim njega. Ali kako znate? Što? To? Nije to ništa. Vidi, vidi. Želiš pridobiti prinčevu ljubav i kročiti po zemlji poput ljudi? Želim. Opasna želja, draga moja, ali ne boj se. Biće po tvome. Skuhat ću ti napitak. Ispiješ li ga, tvoj će se krasni rebra zdvojiti u par onih strašnih patrljaka koje ljudi nazivaju lijepim nogama. I svi će reći da si najljepša djeva na zemlji, jer ti ćeš i dalje hodati kao da kliziš. Kretat ćeš se ljuki od najbolje plesačice. Kako ti to zvuči, dijete, ha? Ako je to ono što istinski želiš, samo popij napitak. Ali zapamti, kad poprimiš ljudski oblik, više nikada nećeš biti morska sirena. Do kraja života bit će ti zabranjen povratak u morsko kraljevstvo. Pristajem. A ako se tvoj princ oženi nekom drugom, da će ti uzoru pući srce, a ti ćeš se pretvoriti u morsku pjenu. Pristajem. I da znaš, moje usluge nisu jeftine. Moja je cijena veoma visoka. Uzet ću ono najbolje što imaš. No, što imaš za ovako moćnu vješticu kao što sam ja? Osim možda svoga lijepoga glasa. Moga glasa? Ali ako mi oduzmeš glas, čime ću osvojiti princa? Svojim divnim tijelom, svojim ljupkim kretnjama, to bi trebalo svladati svako ljudsko srce. No, zar si odustala? Nisam. Onda neka bude. Titova perajo i oko jegulje. Činite da ova želja stvarnost bude. Oprosti, jesam li ti rekla da će ti svaki korak koji učiniš biti bolan, kao da hodaš po oštrici noža? Hoćeš li izdržati sve te muke njeva? Da, da, pristajem na sve. Ne, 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 ne. Onda neka bude tako, idi sada, ludo mala, idi svome princu.
Kad je sunce sljedeći put izašlo, mala se sirena našla u kraljevskom vrtu po kojemu je kročila na najljupkijem paru nogu što bi ih svaka djevojka mogla samo poželjeti. Ha, kakva prelijepa mlada djeva. A zašto izgledaš tako poznato? Te drage modre oči prepune su tuge. Pa da, sad se sjećam svega. Veoma si nalik na nju. Na djevojku koju sam vidio tek jednom. Bio sam za kormilom kad mi je brod potonuo u oluji. Valovi su me nekako odnijeli do obale u blizini samostana gdje je molila skupina djevojaka. A najmlađa od njih spasila mi je život. Ona je jedina djevojka na svijetu koju bi doista mogao voljeti. A ipak, tako si nalik na nju. Ti možeš zauzeti njezino mjesto u mome srcu. Samo nebo te je poslalo da me utješiš. Ja, nikad neće saznati da sam ja ta koja mu je spasila život, jer svoga sam se glasa odrekla kako bi mogla biti s njim. Princ je nijemu djevojku poveo za ruku i ona mu je postala najdražom prijateljicom. Princ ju je zvao svojim malim naučetom i vodio je na sva svoja kraljevska putovanja. Dan za danom princu je postajala sve dražom i kako ju je samo obožavao i štitio. I premda ju je volio kao što se voli svoje dijete, odana se mala sirena uzalud nadala da će je jednoga dana početi voljeti kao svoju ženu i podijeliti s njom svoju besmrtnu dušu. Ali... Vaša visosti. Od mog oca je. Želi da otplovim u obližnju zemlju i upoznam se s kraljem i kraljevnom. Ja idem samo zato što moji roditelji inzistiraju. Ne bih se mogao ženiti njome. Za cijelo ne sliči djevojci koja me spasila kao ti. Radije bih se oženio tobom, njemu moje malo nahoče. Nadam se da se ne bojiš mora, malena moja. Ne trebaš se brinuti. Jer ja znam sve o čudnim stvorenjima koja vrebaju iz dubina. Sutradan ujutro brod je uplovio u luku obližnjeg kraljevstva. Cijela je luka bila preplavljena uzbuđenjem zbog prinčeva dolaska. I mala je sirena znatiželjno čekala da vidi je li princeza ljepša od nje. Princ je stigao. Čuji se, lutkasta služanko, moramo pripremiti kraljevnu. U redu. Kraljevno, kraljevno, dosta je ljenčarenja. Stigao je princ. Dobrodošao u moje kraljevstvo. Vaše veličanstvo. Dobrodošao, dragi mladiću. Dopusti da ti predstavim svoju kćer, princezu. Dobrodošao, prinče. To si ti. Ti koja si me spasila kad sam beživotno ležao na obali. Napokon sam te našao. Ispunila mi se najveća želja. Veseli se sa mnom, nahoče moje, jer ti si mi najodanija od svih.
Mala sirena nije čula ni jednu notu svadbenog marša. Ako se tvoj princ oženi nekom drugom, a ti ćeš se pretvoriti u morsku pjenu. Jadna mala sirena. Jadna djevojka. Jadna mahoće. Nikada nije izgovorila ni riječi. No ona mi je poput sestre. Veoma drage sestre. Mala je sirena znala da će te večeri posljednji put vidjeti voljenoga princa za kojega je toliko žrtvovala. Te večeri posljednji put udisala isti zrak kao i on. Čekala ju je vječna tama, bez misli i snova, jer takva je sudba onih koji dušu nemaju i nikada je imati neće. Sestro, sestrice, poslušaj nas! Slušaj nas, svi znamo. Dali smo morskoj vještice sve što smo imale, sve naše krunske dragulje i naše lijepe pletenice. Sve smo joj dali, sve što smo imale, samo da se spasimo. Moraš uzeti ovo, to ti šalje morska vještica. Dođi, dođi dolje k nama. Dođi, dođi, dođi. Unutra se krije oluja. Oluja koja će potopiti brod. Princ i princeza će se utopiti. Samo tako možeš ponovno postati morskom sirenom i živjeti svojih 300 godina. Ali požuri se! Brzo! Ili će umjeti oni ili ti. Nema drugog načina. Požuri se, sestra. Otvori školjku ili ćeš umrijeti. Sunce će uskoro izaći, a ti će se pretvoriti u morsku pjenu. Brzo! Pjenu. Samo pjenu. Zauvijek. Mala sirena sjetila se princa i njegove beskrajne ljubavi prema svojoj dragoj ženi, princezi. I tako je ispustila školjku koja je potonula u more. A kad se sunce počelo polako uzdizati, poput glasnika smrti, mala se sirena bacila u more, a njezino se tijelo polako pretvorilo u pjenušave valove. No kako se sunce uzdizalo sve više ponad mora, otkrila je da joj smrt ipak ništa ne može. Osjetila je kako se uzdiže poput izmaglice visoko u zrak. Pridruži nam se, sestro, ono na to nose. Kćerima zraka, sestro, svojom nesebičnom hrabrošću i odanošću zaslužila si mjesto u carstvu duhova. Pridruži nam se dok svijetu olakšavamo patnje i kad 300 godina budeš činila dobro, steći ćeš besmrtnu dušu. I tako je prvi put u životu zahvalna sirena osjetila suze u svojim očima. Lebdila je nevidljiva nad palubom i gledala kako je princ i princeza uzaludno traže. Oboje ih je poljubila u čelo i vinula se u nebo kako bi se pridružila ostalim pčelima zraka na njihovu letu prema snježno-bijelim oblacima koji plove nebom.